U prijašnjim ovim videima o koronavirusu kod pasa i mačka mogli ste vidjeti da se psi i mačke mogu zaraziti koronavirusom, ali kakva je situacija s ostalim životinjama? U ovom videu ćete vidjeti kako su tigrovi koji su bili zaraženi koronavirusom, koji su najnoviji slučajevi zaraze COVID-19 kod životinja, što pokazuju najnovija istraživanja znanstvenika nad životinjama, mogu li životinje smrtno stradati od koronavirusa, mogu li životinje prenositi koronavirus na ljude? Znam da će ti video biti zanimljiv, zato te pozivam da pogledaš video do kraja i podijeliš ga na društvenim mrežama sa prijateljima i prijateljicama. Hoćeš li? U redu, pogledajmo sada odgovore na pitanja. Prvo, kako su tigrovi koji su bili zaraženi koronavirusom? Dobra informacija za sve ljubitelje životinja je da su se tigrovi u potpunosti oporavili, a to podrazumijeva da jedu normalno, ne kašljaju i osjećaju se dobro. Također u istom zoološkom vrtu u Americi bilo je zaraženo i 3 lava. Lavovi su također dobro i u potpunosti su se oporavili. Drugo, koji su najnoviji slučajevi zaraze COVID-19 kod životinja? Postoji više novijih slučajeva zaraza životinja koronavirusom, a sada ću vam ih otkriti sve. Prvo, potvrđeni su slučajevi zaraze kuna na farmama u Danskoj, Nizozemskoj, Španjolskoj, Švedskoj, Italiji i SAD-u. Zaražene kune bili su u doticaju sa zaraženim ljudima i to je rezultiralo zarazom kod njih. Sljedeće je jedan noviji slučaj zaraze životinja koronavirusom i dolazi iz zoološkog vrta u Americi. Naime, potvrđen je slučaj zaraze nekoliko goriva s COVID-19. Zabrinjavajuća je činjenica da su ljudske respiratorne bolesti već uzrokovale smrtne posljedice kod goriva koje žive u divljini. Nadalje, gorive u divljini nemaju veterinarsku pomoć kao gorive u nacionalnom parku i to zabrinjava. Ipak ohrabrujuća činjenica je da zaražene gorive zastimo samo blaže simptome i vrlo vjerojatno će preboljeti koronavirus. Od ostalih slučajeva imamo 2 slučaja zaraženih životinja u zoološkim vrtovima, u Barceloni 4 lava i u Americi 3 leoparda. Kasnije ćemo vidjeti je li bilo koja životinja do sada imala smrtne posljedice, a sada idemo pogledati provedena istraživanja nad još nekim zaraženim životinjama u laboratorijima. Provedena su istraživanja znanstvenika u laboratorijima nad psima, mačkama, tvorcima, hrčicima, šišmišima i rovkama. Znanstvenici su utvrdili da se psi, mačke, tvorovi, hrčici i šišmiši mogu zaraziti koronavirusom i prenijeti ga na druge članove svoje vrste. Ipak, psi mnogo teže prenose COVID-19 na druge pse nego i mačke na druge mačke. Što je s ostalim životinjama? Miševi, svinje, pilići i patke nisu se u laboratorijskim uvjetima zarazili s koronavirusom, niti ga prenijeli na druge pripadnike svoje vrste. Treće, mogu li životinje smrtno stradati od koronavirusa? Ovo pitanje je izuzetno kritično. Naime, postoji jedan primjer smrtnog slučaja 17-godišnjeg psa pomeranca iz Japana. Naime, on je bio zaražen koronavirusom i u karanteni. Nakon povratka s karantene, on je ubrzo preminuo, a vlasnica nije dopustila da se pregleda psa i utvrdi uzrok. Najvjerojatnije uzrok psa nije bio koronavirus. Kod ostalih životinja, na sreću, nema dokazanih smrtnih slučajeva zbog koronavirusa. Četvrto, mogu li životinje prenositi koronavirus na ljude? Vjeruje se da je koronavirus prvotno prešao sa šišmiša na ljude, ali dokaza za masovnu zarazu nema. Također, zasad nema potvrđenih slučajeva da koronavirus prenosi životinje na ljude, odnosno da psi, mačke, tigrovi i ostale životinje prenose zarazu na ljude. S druge strane, mi ljudi prenosimo zarazu na životinje i toga moramo biti svjesni i ne izlagati životinje opasnosti ako smo pozitivni na COVID. Dakle, na svu sreću, još uvijek nemamo dokazane slučajeve da su životinje preminule od COVID-19. Također, nema dokazanih slučajeva prenosa koronavirusa sa životinja na ljude. Ipak, kao što možemo vidjeti, životinje nisu imune na koronavirus, mogu se zaraziti njime. Također, neke su prenijeli u laboratorijskim uvjetima zarazu na druge pripadnike svoje vrste. Ova činjenica je zabrinjavajuća i vidjet ćemo kako će se situacija odvijati dalje. Ja ću i dalje pratiti najnovije vijesti vezano uz zarazu pasa, mačaka i životinja koronavirusom i nastojati ti pružiti najnovije informacije. Ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na video zapise, mogu li psi predvidjeti potres, top 10 znakova da vas pas voli, stvari koje psi mrze, obožavaju i još mnogo više. Sačuvajte sebe i svoje kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!